dan u vijestima Vinkovačke televizije. Nedavno je objavljena vijest kako su slavonski bećarac i nijemo kolo iz Dalmatinske zagore uvršteni na UNESCO-vu listu, čime je Hrvatska postala vodeća europska zemlja po broju zaštićenih nematerijalnih dobara na toj listi. Popularni slavonski napjevi tako su postali i dio svjetske kulturne baštine. A na nacionalnoj listi kulturne baštine za sada je u Ministarstvu kulture registriran 101 fenomen. Razlog je to veselju osobito ovom dijelu Hrvatske. Riječ je prije svega o duhovnom stvaralaštvu, ali i određenim umijećima stvaranja materijalnih predmeta. S našeg područja Slavonije, Baranje i Srijema 18 je fenomena, što nije mali broj, ali mi znamo kako ih puno više trebamo zaštititi, makar je područje cijele lijepe naše domovine vrlo zanimljivo, raznoliko i bogato različitim očitovanjima. Katolička crkva danas, na drugi dan Božića, spominje se prvog mučenika, svetog Stjepana. On je prvi posvjedočio za Krista svojom krvlju, zbog čega je nazvan prvom mučenikom, te postao primjerom svih ostalih mučenika. Ne zna se točno kada se rodio, ali se uvijek spominje na drugi dan Isusova rođenja. Svetkovina svetog Stjepana u crkveni liturgijski kalendar uvedena je 380. godine. Nekih podrobnijih podataka o njemu nema, no njegovo slavlje u tradiciji crkve vrlo je živo. A na današnji dan Stjepan i Stjepan Štefice, Štefanije, Krunoslavi, Krunoslave, slave imendan. Zanimljivo je njegovo ime, koje u prijevodu znači kruna vijenac. Tako ga u liturgiji današnjoj spominjemo, a i u božićnim pjesmama, prvovjenčani. Znači onaj koji je prvi kao mučenik prešao s ovoga svijeta u nebo. Mi smo kao i svake godine došli čestitati svom župniku imendan. Pomaže nam sa glazbom i svim tim i zahvalni smo mu na tome. Naš župnik nas, ajmo reći, zajedno i drži i zahvalni smo mu na tome. Jel, ipak pjevamo Bogu na slavu, pa i dosta nam je toga i omogućio i uvijek je spreman i za šalu. Što ste župniku poželjeli? Pa puno zdravlja i sreće i da još dugo s nama ostane u ovoj župi. U moru priča ljudi u potrebi o kojima na sreću u ovom blagdanskom vremenu ljudi intenzivnije promišljaju, svakako treba izdvojiti one koji reagiraju i pomažu im. A Ljubica Čolakovac iz Gradišta, inače vlasnica staračkog doma, ne pomaže drugima samo u vrijeme blagdana. Za sebe će reći da je ista kao i svi, te da je u određenom trenutku reagirala onako kako nalaže njezin poziv, humano. A pružila je utočište onima koji su zbog raznih životnih situacija ostali sami i nemoćni, sa skromnim financijskim sredstvima nedovoljnim za život. Imali smo ove 4 godine rada jedno par slučajeva gdje se desilo, jel tako, da su socijalno ugroženi, nisu bili zbrinuti, mi smo ih ovdje prihvatili, alarmirali smo Centar za socijalnu skrb i onda su nam nakon izvjesnog vremena odveženi u domove koji su bili ugovoreni sa ministarstvom. Sport. Danas je završen 5. krug upisa Cibalijinih dionica, čime je ujedno okončan proces preoblikovanja Hrvatskog nogometnog kluba Cibalija iz udruge građana u sportsko dioničko društvo, koji je započeo još 2008. godine. Cibalija je tako, nakon Hajduka i Pulske Istre 1961, postala 3. nogometni klub u Hrvatskoj koji je uspješno zgotovio ovaj obiman i slojevit proces. Od sutra imamo 15 dana da pregledamo sve upisnice i da izvršimo raspored tih dionica i nakon 15 dana mi ćemo sazvati osnivačku skupštinu športskog dioničkog društva. Drugi dan Božića protekao je bez padalina s temperaturom koja se tijekom dana kretala oko 2 Celzijeva stupnja. Bilo je oblačno, dok se sutra očekuje djelomice sunčano, većinom s umjerenom naoblakom te ponegdje i dugotrajnijom maglom. Najniža jutarnja temperatura zraka između -5 i 0, najviša dnevna od 2 do 7 stupnjeva Celzija. Toliko u vijestima, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.